put nije jednostavan. Svakako da je važno obrazovati se, jer samo talent nije dovoljan za nešto načiniti, a to se zove kvalitetan dizajn, treba puno, puno rada. Mladi dizajneri često nemaju financijske moći da naprave svoje kolekcije. Zato bih izrikom pohvalila ovakav jedan projekt kao što je Dreft, jer pomaže upravo u tom startu. Start je svakako kupiti kvalitetnu tkaninu i načiniti svoju malu modnu kolekciju. Osobno su mi draži domaći, reći ću domaći. Volim surađivati s njima, pa prema njima sam čak malo i subjektivna. Mislim da ih trebamo podržati na sve moguće načine. Svaka suradnja s njima bila je odlična. Uvijek naravno ima prostora za poboljšanje i s naše strane i s njihove strane. Ali evo, kažem, subjektivna sam prema njima i to namjerno. Sa stranima sam onako malo oštrija. Znam da su to nemjerljivo veći budžeti i mislim da prema njima trebamo biti malo takvi. Ali naši, evo, sve pohvale za njih. Sigurno mi je danas lakše u nekim pogledima jer imamo puno više platformi i puno više natječaja za mladi dizajn gdje se mogu prezentirati medijima i nekoj široj publici. Međutim, to je ono što se vidi izvana. Znači, to je glamuroznije, oni prese kolekciju sve, ali kao što su kolege rekle, financije su njima vodeći problem. Znači, zapravo većinu koči ulaganju u neke bolje materijale. Recimo, većina koristi malo lošije materijale jer su jeftiniji, naravno. Pa u tom segmentu zapravo kojeg oni prodaju. Kod nas činjenica kriza je i dizajnerska odjeća, luksuzna odjeća. I ljudi će prije tu štediti, neće kupiti. Onda ako se odjeća kupiti dizajnersku odjeću, to će biti nekog etabliranog, ne mlađeg. Pa mislim, to je klasika, naravno. Ono, ja sam u svojoj karijeri domaćice uništila jako puno odjeće. A kako jako volim crnu boju, odnosno neboju, najgore što mi se događa je da se to onda s pranjem pretvori u nekakvu tamno sivu, tamno zelenu, nekve te čudne nijanse. Tako da meni je u principu najbitnije da boja ostaje onakva kakva je bila na početku kad sam kupila svoj komad odjeće. A što se tiče čitateljica, mislim, pišu svakakve komentare i postavljaju svakakva pitanja i u njihovim tim nekakvim virtualnim razgovorima uvijek i dalje ostaje na tome da se te neki nježni komadi odjeće namoće u mlaku vodu, malo drefta, pjenica, ispiranje i to je to. Hvala ti na ovom savjetu za kraj. Molim. Drage dame, hvala vam najljepše što ste došli ovdje, sjeli u naš Dreftov dnevni boravak na taburećiće i foteljice. Hvala što ste s nama podijelili svoje mišljenje i iskustva i hvala naravno Dreftu što nas je ovdje okupio kao partner mode.